zbog ustoličenja novog mitropolita na Cetinju, evo kako hrvatska strana gleda na to. A ministarstvo vanjskih i europskih poslova dalo je priopćenje oko toga. Prvo je pozvalo da ne bude nikako nasilja i naravno u nama susjednoj Crnoj Gori, zemlji koja je i članica NATO-a, s kojoj mi imamo i solidne bilateralne odnose, naravno da nam nije drago da vidimo takve situacije i takve scene. Ono što mogu kazati kao Hrvat i kao čovjek koji se sjeća 90. godina, ovo ne izgleda dobro, podsjeća na neke situacije koje smo gledali u 90. godinama, dolazile su od strane Beograda prema susjednim zemljama i ovo ne izgleda ovo dobro. Tako da se nadam da će se strasti smiriti i da će se poštovati suverenitet Crne Gore i da neće biti uplitanja drugih država, unutarnja pitanja u samu Crnu Goru.